Pored svega što nam se ovdje može dogoditi, mi ovdje predstavljamo 100.000 Srba koji su ostali u gradu Sarajevu. Činjenica je, neki su mi rekli da ne mogu doći, jer iz ovih naselja koja se nalaze prema Ilidži, a naročito na Ilidži, ne mogu nikako da probiju barikade srpske koje su, kako oni meni kažu, postavljene i zarad ovoga danas što se ovdje događa. Prema tome, opravdajmo srpski narod Bosne i Hercegovine, opravdajmo srpski narod Sarajeva koji ovdje nije mogao da dođe i mi smo njegovi predstavnici u ovom trenutku. Isto tako, sa ovog mjesta, nadam se da ćete me podržati da kao Srbi imenujemo agresora na Bosnu i Hercegovinu. A to je u prvom redu armija, u drugom redu to je ekstremno krilo Srpske demokratske stranke sa Radovanom Karadžićem i glavnim odborom stranke na čelu. Treći naš agresor su takozvane četničke i dobrovoljačke jedinice koje su došle iz Srbije i koje vrše strahovite pokolje pored Drine i u Bosni. Stoga, sa ovoga mjesta želim da poručim i hrvatskom i muslimanskom narodu. Neka znaju da to ne čini pravoslavni srpski narod Bosne i Hercegovine, nego to čine ekstremisti naši. Čine uvezeni, kako sam ovdje čuo, Srbi u Bosnu i Hercegovinu. Molim vas, isto tako, nadam se da ćete se složiti sa tim da sa ovoga mjesta uputimo javnu kritiku predsjedništvu i vladi Bosne i Hercegovine, koja do sada nije bila aktivna kako je trebala da bude. Da poručimo sa ovog mjesta da se što hitnije mora formirati ratna vlada Bosne i Hercegovine u kojoj će biti predstavljen srpski narod procentom koji živi u Bosni i Hercegovini, a to je 31, nešto posto. Isto tako, nadam se da ćete se složiti da pod hitno predsjedništvo donese odluku da se izaberu 2 člana za predsjedništvo ispred srpskog naroda, jer toliko mjesta mi imamo u predsjedništvu i to su naša mjesta. Zato nam ne trebaju nikakvi izbori. Mi ćemo naći svoje ljude koji će nas dostojno predstavljati, a njih nije teško danas u Sarajevu naći. Mi se ovdje danas u Sarajevu znamo maltene u glavu, i Srbin, i Hrvat, i musliman koji je ostao. Jer po svima nama padaju ovdje bombe. Stoga, ja ne volim da upotrebljavam reč po nacionalnom. Ja vas oslovljavam kao građane Sarajeva i građane Bosne i Hercegovine, jer znam i ubeđen sam da sljedeći korak Bosne i Hercegovine jeste građanska država Bosne i Hercegovine.